Dok cijene nekretnina u većini Europske unije padaju, u Hrvatskoj su i dalje na povijesno visokim razinama. No, nešto se događa. Manje se kupuje, a kada potražnja pada, logično bi bilo da padaju i cijene. Ispuhuje li se nekretninski balon u Hrvatskoj, u RTL dosijeju Marka Šiklića. Zagrebački Črnomerec. 140 tisuća eura za 44 kvadrata. Zgrada stara 17 godina. Evo, izvolite. S agenticom za nekretnine dolazimo do stana koji se prodaje za gotovo 3200 eura po metru četvornom. Evo, stigli smo. Tu nam je spavaća soba. Iza nas kupaonica, a sad dolazimo u dnevni boravak, blagovaonicu i kuhinju sa izlazom na terasu. Što je s parkingom? U stan se prodaje parkirno mjesto, nenatkriveno, po cijeni od 10.000 eura. Stan tek nekoliko dana na tržištu, a po svemu sudeći već idući tjedan imat će novog vlasnika. Ipak naslućuju se promjene. U 3 mjeseca broj prodanih stanova pao je za 10%. Ne vidi se neki pad cijena po metru kvadratnom nekretnine. Ono što se vidi, to je možda manji broj transakcija nego li inače, ali korekcija cijena ne ide više od 10% oglašene vrijednosti nekretnine. Svakako u budućnosti prodavatelji koji imaju starogradnju i prodaju je će morati staviti nešto realniju cijenu ukoliko žele prodati. Realnu cijenu traži Jelena. U potrazi je za dvosobnim stanom, a upravo takvih na tržištu najviše nedostaje. Situacijom nije zadovoljna. Za 150 tisuća eura ja što sam tražila i što sam gledala ne možete naći. Da, to je, mislim, što je u jednu ruku malo je žalosno jer do prije 7 godina ste mogli kupiti i trosoban stan. Meni su stanovi koje sam ja gledala većinom svidjeli, samo što smatram da su ti stanovi precijenjeni. Tako da, što se tiče Zagreba, jeli, tako da ovoga, mislim da će to biti na čekanju neko vrijeme. Cijena na dobroj lokaciji u novogradnji dosegnula je cijene u Beču, Berlinu i Rimu. Kad usporedite s cijenama vani, iskra u nekim velikim, ne samo europskim, nego svjetskim metropolama, možete dobiti 3 stana za cijenu jednoga u Zagrebu na nekoj boljoj lokaciji. 20 minuta vožnje automobilom od centra Zagreba u Svetoj Klariniću novi stanovi. Zgrada nam je u završnoj fazi izgradnje. Planirano useljenje je u rujnu i sad ćemo ući u jedan stan koji nam ima 58 kvadrata. Kvadrat se kreće od 2500 do 3100 eura. Većina stanova bila je prodana i prije nego su krenuli radovi. U kompleksu od 3 zgrade ostala su slobodna samo 4 stana. Novogradnja je najtraženija, kako u Zagrebu, tako i u drugim gradovima. U Zagrebu se cijene kreću između 2 i 3 do 4 tisuće eura. U Splitu imamo raspod cijena od 3,5 do 7 tisuća eura po metru kvadratnom. U Rijeci imamo negdje 2 tisuće eura po metru kvadratnom za starogradnju, za novogradnju između oko 3 tisuće eura, a Osijek nam je negdje između 1200 do 2 tisuće eura po metru kvadratnom. Hrvatska je lani u zadnjem kvartalu bila rekorder po rastu cijena nekretnina u Europi sa 17,3%, a prati u Mađarska sa 16,9%. Cijene su zato padale u Danskoj, Švedskoj, Njemačkoj. U Njemačkoj vidimo u prvom polugodištu ove godine pad od čak 30% potražnje za nekretninama, a to znači da će u nekom doglednom vremenu se to odraziti i na cijene ponuđenih nekretnina. Prvi je to pad cijena u Europi zabilježeno 2015. godine, no kod nas cijene ne padaju, one stagniraju. Za novogradnju ne očekujemo pad, tu će biti cijene ili stabilne ili će rast na određenim lokacijama, a za starogradnju tu bi moglo doći do raslojavanja i određenog pritiska na snižavanje cijene. Koliko posto? To nitko ne zna. Potražnja je uvijek jako velika. Velika je zbog toga što se nekretnine ne oporezuju. Velika je zbog toga što postoji još uvijek dovoljno gotovog novca koji je spreman kupovati nekretnine. Siva ekonomija je tu svakako djelovala. Pa se tako kvadrat stana u Zagrebu prodaje po prosječnoj cijeni od 2400 eura. U Splitu se za kvadrat traži 3200, u Rijeci 1900, a u Osijeku 1300 eura. Ono što vidimo na tržištu nekretnine je obično da prvo pada broj transakcija, a nakon toga padaju cijene. No pad cijena još se ne osjeti. Ako tržište konačno i krene prema dolje, najprije će prodavati po nižim cijenama samo oni koji moraju prodati. Dodatan problem je i rast kamatnih stopa. Danas je ona oko 4%, što znači da je prosječna rata oko 100 eura veća nego prije 2 godine. Banke zbog tehničkih i zakonskih razloga uskoro prelaze na drugačiji obračun kamatnih stopa, koje će biti sada nešto više, ali će biti fiksni za cijelo vrijeme trajanja, tako da neće biti brige što se toga tiče. Sa time smo i dalje najpovoljnija ponuda, odnosno najniže kamatne stope imamo u Europi i one su daleko ispod razine inflacije, odnosno ispod realne cijene novca na međubankarskom tržištu.
Tržište se otvorilo, svaka treća nekretnina u rukama je stranaca, a više od 50% kupnji realizirano je gotovinom. Drugim riječima, sve dok ima tko plaćati, cijene nemaju razloga dodatno padati. Korekciju bi samo trebali doživjeti oni kvadrati koji su vlasnici precijenili.